Pozdrav ljudi, Arman Gamer ovdje i danas ću da vam pokažem kako se stavlja video na YouTube. Idete na internet, idete aplikacije YouTube i kada izradite kanal, to sam radio video, idete na upload ili ti prenesi. To kad kliknete select files upload, na primjer ja ću sad GTA Vice City stavljati i sad upišete ovdje ime, ovdje oznake kako će ljudi lakše pronaći, ali i eto, jednostavno ako sam vam pomogao, subscribeujte i lajkujte video, šerujte me i pozdrav, ćao!